znači oni su natrpali puno ljudi i tako je bilo zagušljivo u učionici, ljudi su pili vlastiti urin, nisu nam davali vode, bio je juli, užasno je bilo vruće i neko je od nas pokušao da otvori prozor, kako je pokušao da otvori, srpski vojnici su zapucali i ranili su nekoliko ljudi. Jedan pored mene je ležao, jedan moj poznanik iz jednog sela gdje sam bio izbjeglica, bio je pogođen u vrat, jaukao je, ali jednostavno nikomu nije mogao pomoći. I onda smo morali slaziti, znači, niz stepenice, jedan za drugim, i ovdje smo prolazili između gomila mrtvi, desno i lijevo, oborene glave, znači bile su velike gomile tu ljudi. Onda smo išli uz ove stepenice kojima smo i došli. Kamion nas je već čekao gore, koji je bio spreman da nas vozi na mjesto streljanja. Ovdje je to mjesto, ovdje su nas strijeljali. Vidio sam da je došao kraj tu i kada nisam mogao više da se krijem, onda sam i ja iskočio sa ostalima. Okolo je pucalo, mene je kamenje oštro bolo ubadalo po stopalima i vojnici su nam rekli gdje nađite sebi mjesto. Nisam znao u tom trenutku kakvo mjesto, kada sam prišao malo bliže, u stvari to su bili redovi mrtvih ljudi. Samo sjećam se da me boli desna strana i ruka. I onako sam ležao i drhtao se. I drhtao, meci su okolo pogađali kamenje. Zviždali su, ja sam se trzao, očekivao sam da me pogodi sljedeći metak. Umirao sam od bolova. Čovjek pored mene je bio jako pogođen, stenjao je dok sam dalje gledao. Ljude kako padaju. I išli smo od brda do brda pokušavajući da prvo otkrijemo gdje se nalazimo, i slučajno smo prošli linije srpske vojske tamo, to je negdje iza ovog brda, i uspjeli smo proći kraj njihovih rova, propuzati u stvari kroz potok, kroz granje, nismo nagazili na mine i prošli smo dalje.